zamjenica gradonačelnika Orlanda Tokić izašla pred javnost. Odluka povjerenstva za sukob interesa ujedinila oporbu u gradu. Prljavci nastupili pred prepunim Stradunom. Poštovani gledatelji, dobar večer vam. Dobrodošli u vijesti Libertas televizije. Afera Okrajak dobila je svoj novi epilog. Nakon što je povjerenstvo za sukob interesa oslobodilo krivnje zamjenicu gradonačelnika grada Dubrovnika Orlandu Tokić, upravo ona je uz prvog čovjeka grada Dubrovnika danas održala preskonferenciju. Više detalje kao i po običaju donosimo vam u temi dana, ali naravno najvažnije i na početku vijesti. Drago mi je što vas danas vidim. Prvo ću se ispričati, znam da svi radite svoj posao, a ja sam 15 dana šutala i nisam davala nikakve izjave. To je prvenstveno bila moja osobna odluka i odluka gradonačelnika i svih ljudi s kojima sam dosta surađivala. Najveći razlog tome je bila cijela ova politička hajka i histerija koja je u jednom trenutku nastala, narasla do nekakvih neslučenih razmjera, nevjerojatnih razmjera. Predstavnici oporbenih klubova i stranaka Gradskog vijeća grada Dubrovnika jutro su održali u 9 sati konferenciju za medije. Povod presice je bila odluka povjerenstva za sukob interesa, a sve vezano uz slučaj zamjenice gradonačelnika grada Dubrovnika Orlande Tokić. Politika u Dubrovniku ne miruje. Iako su temperature sve niže, da ne padnu, brinu se i oporbeni vijećnici. Tema zamjenica gradonačelnika, lokacija rampa na Peci. Nama, a ni cjelokupnoj dubrovačkoj javnosti, nije poznat sadržaj zahtjeva kojim je grad se obratio povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa, niti cjelokupna korespondencija između grada i povjerenstva. Mi ovim putem apeliramo i zahtjevamo da se ta cjelokupna korespondencija objavi, kao i cjelokupna dokumentacija koja postoji u nadležnom upravnom odjelu, a koja je potpisana strane zamjenice po bilo kojem projektu od dana njezinog stupanja na dužnost. A na nadolazećoj sjednici vijeća i oporba ima neke zahtjeve. Istovremeno, na sljedećoj sjednici gradskog vijeća ćemo zatražiti formiranje povjerenstva koje bi trebalo utvrditi činjenično stanje u pogledu ovoga navedenog i o tome izvijesti dubrovačku javnost, a naravno i od strane povjerenstva ćemo tražiti također da ono objavi sve informacije, svu korespondenciju sa svim sadržajem koji je grad komunicirao sa povjerenstvom po ovom pitanju. Dubrovački SDP pak pažnju usmjerava na neke druge dijelove ove situacije. Naime, radi se, manji dio je problema što se tiče sukoba interesa. Kao što sam već bio izjavljivo u javnosti i ja ću biti u tome dosljedan. Povodom toga ja ću vam dati dokumente koje potkrepljuju moje izjave i na temelju čega sam podnio kaznenu prijavu. Naime, prvoga Mata Frankovića. Radi se da je on prvi i kao glavni odgovorni sa svojim aktom omogućio da privatno pravna osoba se dođe, da ona dođe do mogućnosti otkupa te parcele koja je bila u namjeni općeg dobra. Ova tematika već dugo zamara javnost i ja se slažem s vijećnicima, treba rasvijetliti do kraja cijelu temu, ja ću ih podržavati, no moj stav je da se trebaju pravosudna tijela uključiti, iako ona, nažalost, u ovoj državi ne funkcioniraju na pravi način, barem kako bi mi to svi htjeli. Ali ja imam još uvijek nadu u državu i u ta tijela, da kad budem izgubio tu nadu, ja ću se povući iz javnog prostora i politike. Najiskusniji među oporbenjacima smatra kako su ovakve situacije u Hrvatskoj moguće. Pa moguće su, ovo je država u kojoj je to moguće na svim razinama i očito je bilo samo pitanje vremena kad će se ovakve stvari poče događati i pojavljivati, izbijati vani. Uzaludne su bile nade da s nekim novim ljudima dolaze nova vremena. Pa ne bi ovdje sad oduzimo vrijeme velikom analizom, ali očito je da se radi o klijentelističkoj organizaciji koja se formirala i djeluje gotovo isključivo iz ostvarenja osobnih i skupnih interesa. Nakon bivšeg gradonačelnika, medijima se objavio i čovjek iz čije je političke grupacije sve počelo priopćenjem.
Nevezano za jučerašnje mišljenje Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa, očekivali smo da će gradonačelnik, javnost i sve političke aktere u gradskom vijeću izvijestiti o svim činjenicama koje su se dogodile. I ukoliko se to ne dogodi, a ne događa se, inzistirat ćemo na osnivanju povjerenstva gradskog vijeća koje će to raditi. Mislim da je svaki drugi akt od strane gradonačelnika i gradske uprave koji ne pokazuje proaktivno rješavanje ovog problema praktički skrivanje stvari od očiju javnosti i mi kao savjesni gradski vijećnici na to ne možemo pristati. Uzrok svih ovih problema svakako i ovakav urbanistički plan grada Dubrovnika koji praktički služi kao nekakva platforma za pogodovanja razna, ali kao što vidite ne samo što je štetan i po prostor, on je itekako štetan i po razvoj i bilo kakve političke misli, bilo kakvog političkog i društvenog angažmana u gradu Dubrovniku. U tom smislu mi smo to već jasno rekli, ja ovom prilikom i ponavljam da je taj GUP treba što prije staviti u moratorij i prostoru pristupiti planski, a ne predatorsko političkim metodama se koristiti za stjecanje prostora. Indikativno u cijeloj priči će biti kako će se odigrati nadolazeća sjednica gradskog vijeća koja se željno iščekuje s obje strane političkog spektra. 5. i 6. prosinca Europski odbor regija održao je svoje 132. plenarno zasjedanje, na kojem je jučer 6. prosinca sudjelovao i dubrovačko-neretvanski župan Nikola Dobroslavić. Utjecaj Brexita na regije i gradovi i načini održavanja suradnje između lokalnih i regionalnih vlasti 27 članica Europske unije i Ujedinjene Kraljevine tema su koja polako postaje sadašnjost. Brexit je naša neugodna realnost. Po pitanju Brexita gubitnici su i Ujedinjena Kraljevina i ostatak Europske unije. Mi kao lokalna i regionalna samouprava tu ne možemo puno promijeniti, no mi kao političari moramo iz ovoga izvući jednu važnu poruku i pouku. Posljedice izlaza Velike Britanije još uvijek nisu jasne, a posljedica su odluka nekih prošlih vlada u Britaniji. Naime, jedan neoprezan i nepotreban potez bivšeg premijera Camerona, kad je obećao referendum, doveo nas je u ovu neugodnu i neželjenu situaciju. Pouka je, moramo biti odgovorni, moramo biti ozbiljni. Kad određene stvari obećavamo, moramo biti svjesni da one imaju, da mogu imati najčešće dugoročne posljedice, često i katastrofalne. Nama na krajnjem jugu najinteresantnije su ipak promjene na polju turizma zbog brojnosti turista iz Velike Britanije i njihove potrošnje, te moguće promjene u ovom sektoru. Jučerašnji dan dubrovačkih branitelja obilježen je i jednim posebnim vizualnim spektaklom na Stradunu. Pogledajte više u prilogu. Festivalska palača sinoć je poslužila kao podloga za 3D projekciju koja je mnoge prolaznike vratila u prošlost na onaj tragični dan prije toliko godina kada je ova zgrada izgorjela tijekom najtežeg napada na Dubrovnik. A za ovo putovanje kroz vrijeme zaslužna je tvrtka Pixel Design DOO. Znači Pixel Design koji se bavi inače 3D mappingom, radili smo ovo za prigodu 6.12. u spomen na 6.12. Znači, htjeli smo prikazati kako je to bilo u ratu, da što više dočaramo kako je to bilo tada i evo, pomoću 3D mappinga smo napravili, znači, simulaciju vatre na zgradi od festivala. Ova tvrtka već je i prije radila u Dubrovniku, tako da nije ni čudno da su se uhvatili i ovog projekta. Konkretno ovaj projekt nije nam bio nešto najzahtjevnije što smo radili, budući smo mi radili jako puno projekata i u samome Dubrovniku i u Hrvatskoj i šire što se tiče 3D mappinga, ali ovo je bilo biti ovo više igra na emocije i to je to. Iako se mnogi nerado vraćaju te tragične trenutke, riječ je o važnoj uspomeni utkanoj u povijest grada, a zahvaljujući modernoj tehnologiji te su uspomene jasnije nego ikada. I grad Metković jučer je zablistao u novom ruhu. Naime, počela je ledena bajka, priča koja će zaokružiti vrijeme adventa. Više pogledajte u priči koja slijedi. U Metkoviću je jučer sve bilo prigodno i veselo. Naime, počela je ledena bajka.
Dočekali su tako najmlađi u Metkoviću jučer Svetog Nikolu. Otvoreno je klizalište, održano je natjecanje u kuhanju fažola i sve je bilo humanitarnog karaktera. No nije to sve. Priprema se još puno toga. Biće za svakoga ponešto. Sutra imamo otvorenje manifestacije Božić u Neretvi, nastupa klapa Kambi. U sklapu Kambi imamo niz eminentnih izvođača, evo mogu spomenuti samo grupu Magazin koji će biti 27.12. Dakle, želimo da se nešto događa u Metkoviću. Ne želimo da Metković bude na zapečku svih događanja, želimo Metković promovirati. Ne možemo parirati Dubrovniku u ljetnim mjesecima, ali vjerujem da možemo mnogim gradovima parirati u zimskim mjesecima. Pa to i pokušavamo napraviti. Turistička zajednica grada Metkovića u suradnji s udrugom Lađarica Metkovke iz Metkovića već tradicionalno organiziraju program dočeka Svetog Nikole. Ove godine po prvi put otvoreno je i klizalište. Tako ćemo petkom imati swing night, subotom je Saturday Night Fever, nedjeljom je Ice Disco, imat ćemo isto tako Disney Hour, dakle sat vremena gdje će se djeca moći klizati sa najdražim likovima iz animiranih crtića, dakle Mickey Mouse, Minnie Mouse, Paško Patak, Minion će klizati zajedno sa djecom, imat ćemo isto tako face painting, dakle oslikavanje dječjih lica, imat ćemo i Santa Claus is coming to town, to je 15. prosinca, dakle dolazi nam Dado Čokolado iz plesne škole Kalipso, koji će uz pjesmu i ples provesti djecu kroz cijelu kuglu zemaljsku u potrazi za djedom Božićnjakom, a naravno pripremamo i dječji doček nove godine, 31. prosinca, dočekat ćemo novu godinu u podne. Jutros su u Metkoviću otvorene i adventske kućice, no to je samo dio cijele priče. Najavljuje se i petu godinu zaredom Slatki Božić u Neretvi, koji će početi 21. prosinca u suradnji s ugostiteljskom školom Metković. Da djeca danas znaju kakav je to bio miris i okus tih prekrasnih kolača i slastica kakve su nekad naše bake radile. I imala sam sreću kad sam došla u srednju školu Metković da su rekli: može odlično kada krećemo. I evo petu godinu za redom oni nose najveći dio te manifestacije, gdje se pripremaju kolači i slastice prema recepturama kakve su koristile naše bake. Imate mogućnost doći i kupiti te kolače i naravno uz njih dobiti recept, tako da stignete do badnjaka sami kući pripremiti te kolače i slastice. Osim toga, tu su i različiti uporabni predmeti koji se mogu kupiti, tipa stolnjaci, nastolnjaci, pregačice, različite vrste vezica za mobitele, torbice itd. koje rade recimo njihova sekcija krojača. Svakako, Metković ove godine u adventsko vrijeme ima što ponuditi. Većina toga je, kao i svake godine, humanitarnog karaktera. Dan u kojem se prisjećamo žrtve dubrovačkih branitelja nije prošao niti bez nastupa legendarnog hrvatskog benda Prljavo kazalište na Stradunu. Kako je bilo, donosi priča. Jučerašnji dan dubrovačkih branitelja završio je pjesmom i plesom na Stradunu. Publiku je zabavljalo ni manje ni više nego Prljavo kazalište, hrvatski sastav koji nakon 40 godina djelovanja još uvijek ima dovoljno energije da zagrije Stradun. Pa evo, pozdrav svim gledateljima. Večera sam po ko zna koji put u Dubrovniku, uvijek sa lijepim uspomena i uvijek sa novim uskrisom dolazim u ovaj prelijepi grad, ali to i sami znate, pa vam neću puno o tim domovima. Prljavo kazalište ove godine 40 godina je kako je krenulo Prljavo kazalište svojim putem. Često smo nam vraćali ovdje u Dubrovnik, tako da i večeras je na neki način, evo, polako se ova kalendarska godina bliži kraju i tih 40 godina mi idemo dalje na svoja nova putovanja i na nove pjesme, nove pozornice, nove publike. Dubrovčani su zaplesali u sve dobro poznate hitove ovih u gradu radoviđenih glazbenika, a nastupati na ovako važan datum bilo je izgleda posebno iskustvo. Pa osjećaji su podijeljeni, ali mislim da se sad ne preostane drugo nego se ipak samo ove dve dvije strane sjeti da je sve prošlo i da je sve iza nas i mene u svom slučaju veseli da današnji dan branitelja grada Dubrovnika i svi koji smo bili svjedoci te povijesti, da možemo svako naći malo uz pjesmu, sve svega prisjetiti i da se malo i proveselimo.
Ove godine sastav turnejom obilježava 40 godina postojanja. U to vrijeme nakupilo se hitova i uspomena. Dakle, sve su to, naši koncerti su nekako obljetnički koncerti. Kad će doći 41. 42. godina, nadamo se, mi naprosto, naši koncerti predstavljaju neku retrospektivu svega onog najuspješnijeg što je bend svih ovih godina radio. To je ovako prošlo malo prebrzo, uz rock'n'roll se prilično brzo ne ostari se, barem se mi ne osjećamo u tom smislu stari, ali vrijeme prođe. Prljavci su tako ove godine Dubrovnik posjetili na ovaj poseban dan, a sigurno će se još puno puta vratiti. U večerašnjoj temi dana donosimo sve o aferi takozvani Okrajak, koja je dobila svoj pravni epilog. Nakon što je Povjerenstvo za sukob interesa oslobodilo krivnje zamjenicu gradonačelnika grada Dubrovnika Orlandu Tokić, danas su upravo ona i sam gradonačelnik održali konferenciju za novinare. Pogledajte o čemu je riječ. Nakon dvotjednog izbivanja na svoje radno mjesto vratila se zamjenica gradonačelnika. Povjerenstvo za sukob interesa nije našlo elemenata po kojima bi Orlanda Tokić bila kriva. Sama zamjenica započela je izlaganje ovako. Drago mi je što vas danas vidim. Prvo ću se ispričati, znam da svi radite svoj posao, a ja sam 15 dana šutala i nisam davala nikakve izjave. To je prvenstveno bila moja osobna odluka i odluka gradonačelnika i svih ljudi s kojima sam do sada surađivala. Najveći razlog tome je bila cijela ova politička hajka i histerija koja je u jednom trenutku nastala, narasla do nekakvih neslučenih razmjera, nevjerojatnih razmjera. Svako dodatno naše komentiranje, pogotovo moje osobno, bilo bi shvaćeno kao pravdanje. Niti u jednom trenutku nisam imala namjeru, a nemam ni sad se pravdati, za bilo kakve optužbe koje nisu utemeljene u zakonu i u zdravom razumu. Jer ovo ni jedno ni drugo nije bilo, niti zakonito, niti u zdravom razumu. Nakon uvoda, na red je došla i oporba. Svi oni koji su izašli u medije, a to su svi oporbeni vijećnici, su sebe postavili kao tužitelji, kao sudac i kao porota. Donijeli su osudu, proglasili su sve radnje koje smo radili zadnje dvije godine, sve ono što smo se trudili, radili, pa i samu spornu točku koja je povučena sa gradskog vijeća kriminalnim radnjama. I od toga se nisam imala niti u jednom trenutku namjeru pravdati, niti imam namjeru sad dalje komentirati i objašnjavati što je istina, a što nije istina. Od prvoga trena ja sam pred sobom čista, znam da sam radila po zakonu i znam da nije bilo nikakvog utjecaja. Ono što je nama svima bilo bitno, a to je da institucije ove države, koju mi ovdje isto u gradskoj upravi predstavljamo, donesu taj papir, donesu pravorijek da nije bilo sukoba interesa. I to je naša početna točka od koje danas krećemo. Jedna faza možda jest gotova, no ostaje ono ali. Mislim da je ovo početak iz razloga što svi oni koji su bili u stanju dovesti do ove situacije neće priznati svoju pogrešku. Neće priznati da su pogriješili i da su doveli do toga da se kroz medijski prostor na osobnoj razini linčuje jedna osoba. Jer ovo je bio čisti medijski i politički linč, politička kiretaža. Gradonačelnik je pak potvrdio da se sporno zemljište neće prodavati do kraja mandata, a komentirao je i podizanje kaznenih prijava. Ali podsjetit ću i na to da lažno prijavljivanje kaznenog djela je također kazneno djelo. Čujem da će me ponovno prijaviti za neko novo kazneno djelo. Dakle, prvo su išli prema zamjenici, pa su išli prema predsjedniku gradskog vijeća, sada idu prema meni. I to je sasvim legitimno. Neka oni slobodno podnesu kaznenu prijavu, ja vam jamčim da sve ono što mi radimo i ono što smo radili je potpuno zakonski utemeljeno, legitimno i moralno, što je jasno i Povjerenstvo za sukob interesa reklo. A to da smo mi njima dužni dostaviti dokumentaciju, ma mi ćemo cijelome narodu dostaviti dokumentaciju. Mi se ne bojimo i nemamo se razloga bojati ikoga ili čega. Ali oni nisu prijeki sud. I to trebaju naučiti i to trebaju razumjeti. Nažalost, ono što se dogodilo u posljednjih 15 dana je oporba se ogolila.
Jer zamislite, oni koji su previše moralizirali, koji su bile moralne vertikale našega društva, su javno lagali u medijskom prostoru i govorili neistine. Kad bi ih prozvali zbog toga, onda bi odgovarali, znate kako, šutnju. Podsjetimo, sjednica gradskog vijeća je u ponedjeljak, gdje će ova utakmica ući u još jedan nastavak. Došlo je do promjene u upravi jadranskih luksuznih hotela. Tko je sad na čelu ili tko je otišao, donosimo vam u poslovnim minutama. Nakon 11 godina kao dio rukovodstva Excelsa hotela, a od toga 7 godina u upravi jadranskih luksuznih hotela, Camilo Sosa je prestao obnašati funkciju direktora, te karijeru nastavlja izvan ALH. Do imenovanja novog direktora, koje se očekuje tijekom prvog tromjesečja 2019. godine, njegove odgovornosti bit će raspodijeljene unutar menadžmenta kompanije, te će se također u nadolazećim danima imenovati i privremeni član uprave. Sutra će se s početkom u 11 sati održati humanitarni 11. po redu torta party u restoranu Cantenari na Sunset Beach plaži Dubrovnik. Sutra u 19.30 upalit će se druga adventska svijeća, a u sklopu Dubrovačkog zimskog festivala održat će se i koncert Soul Fingersa s početkom u 21 sat na Stradunu. Košarkaški klub Dubrovnik u subotu dočekuje Riječki Kvarner u susretu 9. kola prve lige. Utakmica u sportskoj dvorani i u Gospinom polju počinje u 16 sati. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna kod Zvonika. Danas je bilo djelomice sunčano vrijeme, puhalo je slabo do umjereno jugo, temperatura u najtoplijem dijelu dana iznosila je 17 stupnjeva. Sutra će biti pretežno oblačno uz povremenu kišu, na Jadranu će umjereno i jako jugo i jugozapadnjak okretati na buru, jutarnja temperatura zraka od 9 do 12, a najviša dnevna uglavnom između 11 i 14 stupnjeva. Gorica i Lapa danas su mjerili 17, Gruž, Župa Dubrovačka i Mokošica 16, Gruda i Cavtat 14 stupnjeva. Mljet najtopliji u Županiji sa 17 stupnjeva, Vela Luka 15, Lastovo 14, Ploče 13, Korčula i Metković 12, dok je u Vidu izmjereno 11 stupnjeva. Temperatura mora izmjerena danas bila je na 18 stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti nepovoljne u cijeloj Hrvatskoj. Mnogim će ljudima pridonijeti nesanici i slabijoj koncentraciji. Bolesnici od krvožilnih i plućnih bolesti te reumatičari bi mogli osjetiti pojačavanje svojih tegoba, odnosno osjetljivost na bolove. Čini se kako je Google napravio jedan veliki revolucionaran korak prema budućnosti, u kojoj će računala zamijeniti ljude u vozilima. O čemu je konkretno riječ, doznajte kroz rubriku Libertas hashtag. Waymo One autonomni je taksi servis koji je Google, to jest Waymo, pokrenuo u Phoenixu. Korisnici će taksi pozvati jednostavno putem mobilne aplikacije u koju će upisati destinaciju, a prikazat će im se cijena koju će morati platiti. Unutar automobila sa stražnje strane prednjih sjedala nalaze se ekrani na kojima putnici mogu vidjeti što vide i senzori na automobilu, predviđeno kretanje automobila u kojem se nalaze te druga vozila i pješake. U ovakvom servisu godinama smo slušali kao o nekoj dalekoj budućnosti, no ta budućnost sada je zaista stigla. Iako je dostupna samo malom broju ljudi na svijetu i na jako ograničenom području, zahvaljujući Googlu, to jest Waymo, danas je zaista moguće preko aplikacije pozvati taksi kojim upravlja računalo i koje će vas odvesti od točke A do točke B bez potrebe za ljudskom intervencijom. Stigli smo do kraja još jednih vijesti Libertas televizije. Svakako uz nas ostanite i dalje, jer već od 18 sati u ovom terminu na kojeg ste naučili da vidite Ines Vlažić u show programu, večeras ćete vidjeti kako je to bilo na kućici LTV-a na Stradunu u pregledu ovog petka.
Od 18.30 s vama će biti Robert Žarak u emisiji Galerija, emisija o kulturi. Od 20 sati ponosno najavljujemo našu Ivanu Matrljan Škrabo u emisiji Okus i zavičaja, a od 21 sat naša Ines nastupa u novom terminu s emisijom Show program. Svakako, naši portali su vam na usluzi 24 sata dnevno, riječ je o Libero portalu i našem live streamu, adresa je libertas.tv. Vikend je pred nama, blagdansko je raspoloženje zavladalo, svakako najbolje što možete iskoristiti vrijeme koje vam je slobodno i hvala vam na pozornosti. Laka vam noć.